Petu utakmicu ljetnog pripremnog programa nogometaši Cibalije odigrali su u Mađarskoj protiv Kozar Mišljena. Mađarski drugoligaš bio je uvjerljiv protiv nebesko-plavih. U ostalom krajnjih 5-0 za domaće najbolje oslikava odnos snaga na terenu. Dva tjedna uoči početka prvenstva to nije nimalo hrabrujuće za vinkovačke nogometaše koji su i dalje bez trenera. Momča do daljnjega, a najkasnije do sutra za kada je najavljeno imenovanje novog šefa stručnog stožera, vodi Siniša Sesar. O pojačanjima također još uvijek nema informacija. Izuzmemo li vijest o tome da je iz Hajduka na posudbu u Vinkovce stigao 19-godišnji napadač Ivan Jakov Đoni. Neslužbeno doznajemo kako su pregovori s Josipom Milardovićem u završnoj fazi. Ali budući da je Cibali ovog ljeta napustilo čak 15 igrača, posve je jasno kako će vinkovački drugoligaš neovisno Milardoviću do kraja prijelaznog roka morati angažirati još nekoliko kvalitetnih pojačanja. Dodajmo i to kako će vinkovački nogometaši do drugoligaške premijere i gostovanja u Dugopolju odigrati još 3 utakmice kontrolnog karaktera. U srijedu gostuju kod trećeligaša Đakova Croatije. U nedjelju 11. kolovoza gostuju kod Belišća također trećeligaša, dok će u srijedu 14. kolovoza odigrati prvu i jedinu domaću kontrolnu utakmicu u kojoj će im suparnik biti novi županijski prvoligaš Hrvatski Sokol iz Mirkovaca.